Dame i gospodo, dragi pokojnog doktora Tuđmana, Zdravka Bušić, ta odgovorna žena koja je njegova šefica ureda, kaže mi: Marko, molim te, predsjednik je legao odmorit malo, pod velikim je naporom. Kažem: Zdravka, ne mogu čekat. Ulazim, budim predsjednika i kažem: predsjedniče, problemi. Kaže: kakvi problemi, Marko? Kažem: padaju linije obrane i specijalne postrojbe na Velebitu više ne mogu držati te položaje. Prva gardijska brigada i ostale postrojbe padaju u području Gradiške i povlače se prema Zagrebu. A on kaže: što je, Marko, daj mi Markača, zovi. Rekao: predsjedniče, Markača su već uhapsili, vode ga. Zovi mi Branimira ako je Slavonija u krizi. Kažem: predsjedniče, Branimira već vode prema Bosni i Hercegovini. Zovi mi Tomislava. Kažem: Tomislava šetaju po Hrvatskoj i prave ruglo od njega već. Zovi mi Antu. Predsjedniče, Ante je sa Markačem odveden u nepoznatom smjeru. Zovi mi Đuru, šta je sa Banije? Kažem: Đuru su već ubili dok su ga zatvarali. Probudi mi Gojka, kaže. Gojka su osudili mrtvog za organizirani zločinački poduhvat, predsjedniče. I budim se, sav u znoju, kažem: Bože, pa gle, šta sanjam. Pa nije se to dogodilo, specijalci održali liniju na Velebitu, nije mogao probiti nitko, napravili poduhvat. Gardijske brigade izdržale najveće udare i iznijele slavu hrvatskom narodu. Osijek pretrpio 1800 žrtava, ali se nije povukao i predao. Banija se tukla da Zagreb ne padne i ne pade tad u najtežim trenucima. Gospić sa Norcem izdrža najteže napade, a Merčep pritrčava da spasi pojedine pravce gdje trebaju pasti. Nije istina, rekao, sanjao sam ružan san i dođo u političku hrvatsku stvarnost. A ona je da smo vlastite pobjede, koje smo izvojevali teškom mukom i u krvi, prodali na tako jeftin način. Pa ko je to učinio u naše ime? Ko se to poigra sa hrvatskim nacionalnim ponosom i dostojanstvom? Koje su to političke opcije nacionalne koje su sebi uzele za pravo da zgazimo 300.000 litara hrvatske krvi od tuđe djece? Da 4 gardijske brigade pobijene pregazimo na takav način i da pustimo da se nakon rata jedna gardijska brigada puca u glavu zbog toga što kao pobjednici ne mogu podnijeti više poraze kojim radi birokracija u vlastitoj državi. Dakle, ko je kriv, gospodo, za to? Ko nas dovede, dakle, u poziciju izdaje da od pobjede doživimo poraz u vlastitoj državi koja je stvarana mukom? U ovoj dvorani nema skoro ni jednog čovjeka iz čije obitelji nije nekoliko litara krvi dato za ovu domovinu. A u ovoj dvorani su ljudi razočarani sa državom koju su stvarali. U ovoj dvorani se skupila jedna muka, ali i ponos. Pa nećemo vam dozvoliti više da budemo taoci promašenih politika, taoci promašenih lidera i ljudi koji ne znaju cijeniti vlastitu žrtvu svojeg naroda. Gospodo, ima li išta teže kad vlastite političke vođe ponize svoje zapovjednike? Pa jel vi mislite da se nama ulazi u politiku? Pa jel vi mislite stvarno da smo mi toliko glupi i da nismo sposobni organizirati se u životu? Ali mi smo u nemogućim uvjetima sačuvali dostojanstvo hrvatskog naroda, vodili tuđu djecu, borili se za to da ne izginu i skupa sa njima iznjedrili tu hrvatsku pobjedu. I onda nas vi pometošte tako jeftino. I onda se vi poigrašte sa našim dostojanstvom i našim obiteljima.
A onda vi počešte uz naše prisustvo pljačkati Hrvatsku, sudjelovati u njenom urušavanju, uništavati hrvatsku poljoprivredu i hrvatskog seljaka, hraniti protivničkog vojnika, a očekivati da se mi dalje borimo. S čime? S čime kad ste sve prodali, nacionalno bogatstvo ste uništili, nas u zatvore potrpali, a ovo što nas je ostalo proganjate. Pa čija je to država onda? Za koga smo se mi to borili onda? A Hrvate u Bosni i Hercegovini ostavili ste kao da je afričko pleme tamo. I povremeno odete da obiđete kao Indijance u rezervatu da vidite da li još neko živ. Ma gdje je strategija da se zaštite hrvatski nacionalni interesi u Bosni i Hercegovini? Ali kako će stvarati strategiju oni koji tri ovce u životu ne znaju voditi? Bez namjere da povredim neke ljude časne i poštene u politici. Pa ljudi moji, što radimo od sebe u političkom smislu, desno od centra, kako bi to nazvali? Pa zamislite da su se antiteroristička jedinica Lučko i Rakitje u presudnim bitkama okrenule jedna protiv druge. I ova hoće osvojiti, a ova onemogućava da osvojite. Pa to se događa nama u političkom prostoru. Pa to se događa nama da jedni druge pobjeđujemo. Pa to se događa nama da je protivnička strana posložila 4 topa prije 2 godine, a mi imamo 15 topova i svako pračka za sebe. I niko ne uzima elemente, nema trenutak ispale i svi pucali, ali niko ništa pogodio. A oni pogodiše u cilj, preuzeše vlast, dovedoše orjunašu jugoslovensku opciju i zauzeše vilu Zagorje. Dovedoše oni svoje sa namjerom, prvo, da nabiju novi kompleks hrvatskom narodu. Odaju po svijetu, izmišljaju ustašku zmiju, ali to čine i rade da bi probudili onu komunističku zmiju. Nju su oni probudili na način da u Jasenovcu, dakle, rehabilitiraju partizanski pokret, nabijaju kompleks hrvatskom narodu za ustaštvo, prikrivaju komunističke zločine, u Domovinskom ratu više ne pričaju o zločinima koji još nisu otkriveni i otvaraju prostor da četnici zauzmaju mjesta u uredu predsjednika na drugim mjestima. Gospodo, ozbiljno su ugrozili hrvatske nacionalne interese, a hrvatske domoljubne stranke koje više skoro nisu ni u opoziciji, jer par ih je samo uspjelo ući u Sabor zato što su se međusobno tukli, nemaju odgovor na tako nešto. Šta ćemo raditi dalje? Pustiti da u ovom okruženju budemo i da nas jednog po jednog tako čiste. Da tezu o tome da sve što je od centra desno, da je sve rigidno, sve kriminalno, sve necivilizirano i sve ustaško, a da sve što je lijevo od centra, da je to sve pošteno, da je to evropsko, civilizirano, i zaboraviti, dakle, onu tragediju koju smo doživjeli i od 45. a posebno onu od 90. Gospodo, pa ne zovemo vas na zajedništvo zato što nam se gura u politiku. Pa ne ulazi nam se u taj prostor zato što volimo biti na meti i medija i bilo koga. Ma ulazi nam se zbog toga što nećemo više biti taoci ni jedne promašene politike. Zvala se ona desna, ne znam kako. Ali ako radi na štetu hrvatskih nacionalnih interesa, onda je lijevlja od one koja je najlijevlja do sada. Ja bih rekao, u politikama bez politike ubili su prvo volju hrvatskom narodu više uopće za život. Poslovne ljude su dotukli do kraja i sad samo porezna uprava još obilazi i kupi ono malo još što ima uzet. Nema više od kuda uzet. Jer ste ljudima ubili volju, ponos i dostojanstvo, oni koji su stavili svoje obitelji na kocku u ratu, počeli su pošteno raditi, ali ste ih ogolitili do kraja. Neće se, gospodo, više to dogoditi, jer ovaj narod je i pošten
i radišan i hrvatski orijentiran, ali neće više biti ovca za šišanje. Političke neke grupacije su pročitali onaj natpis na ulazu u Istru: ovcu bez gospodara i zimi strižu. I oni ne samo da vunu uzeše s nas, nego i do kože dođoše. Mi ćemo iznjediti hrvatskog Putina, koji će vratiti ukradeno u kratkom roku, a onda stvoriti hrvatski Mosad koji će kazniti svakog onog koji izda hrvatske nacionalne interese. Jer mi to znamo. Petnaest godina jedna stranka naša na vlasti koju smo njedrili, za koju smo se tukli, obećava da će izvršiti promjene, a nisu pomerili ništa osim što nas sve dublje gurnuše u propast. Radi se o HDZ-u. Pozdravljam najveći dio ljudi ovdje koji pripadaju HDZ-u. Sa srcem smo išli 90. da pokret HDZ-a bude ponos hrvatskog naroda. I uspješno u tome. Ali UDBA gurnu svoju agenturu u HDZ da iz HDZ-a doživimo najveće udare koje smo doživjeli. I razbiše HDZ iznutra. Razbiše nas sve sa ciljem da pokažu da je NDH u Drugom svjetskom ratu bila zločin hrvatskog naroda. Da je HDZ u Domovinskom ratu zločin hrvatskog naroda, kriminal i korupcija, a da su samo oni pošteni. Ali vi se ne znate braniti. Vi ne znate stvoriti sustav. Ne znate stvoriti operativne jedinice koje će očistiti taj prostor i osigurati hrvatskom narodu da može normalno koračati dalje. Jer nas ugušiše. Stavili su omčok vrata preko banaka, preko obavještajnog pravosudnog sustava, preko medija. A vi šutite. Vi se međusobno tučete. E nećemo. Dragi prijatelji, da mi ne bi samo pojavili se ovdje i da napadamo na druge, mi kao odgovorni ljudi u trenucima kad je Hrvatska zaista visila o koncu, stavili smo živote svoje na kocku i nismo nijednog trenutka razmišljali što će biti s nama, s našim obiteljima, nego ne smijemo izgubiti ponos kao narod. U trenutku kad sam ulazio u Petrinju sa tom djecom koje su u tenisicama došli, na 4.500 šešeljevaca 80 djece ulazi. Razmišljao sam samo o jednom, kad mi je pokojni Đuro rekao: ako uđeš, izginut ćete. Ma neću se vratiti jer nema onda ponosa hrvatskog naroda. Dosta su ga gazili. Proživljavao sam to i onom sustavu. Neću se vratiti makar izginuli. I sad kažem ovdje, vratit ćemo taj ponos hrvatskom narodu, hrvatskom branitelju, običnom hrvatskom čovjeku koji je dao najveći teret u stvaranju hrvatske države. A onih 200 bogatih obitelji protiv koji nemamo ništa morat će vratiti u domovinski fond sve ono što su uzeli i ovaj narod na ovakvu poziciju doveli. Samo neće više moći optuživati mrtvog Tuđmana za to, jer su njemu iza leđa sve to radili, Zagrebačku banku prodavali vojno-obavještajnoj službi KOS i udbaško-kosovskom hrvatskom lobiju, a da on nije ni znao. Na jednom vijeću za nacionalnu sigurnost predsjednik Tuđman traži da se smijeni predsjednika Zagrebačke banke. Ali mu premijer kaže: oprostite, veli predsjedniče, ne možemo. Šta ne možemo? Ne možemo jer je Zagrebačka banka prije 15 dana prodata. Dakle, ni Franjo nije znao što rade. A htjeli bi ga mrtvog optužiti za to. Svi ti premijeri su još živi ovdje. I svi su se obogatili, ali su pustili nas da se koprcamo dole u ovom blatu. Doće u sud pravde one koju ćemo formirati od onih časnih ljudi koji su gubili dijelove svoga tijela. Pa će morati položiti račune za ono što su učinili. Zavjet za Hrvatsku moli ne da predvodimo, nego da zajednički guramo kola u istom pravcu. Pa dajte, gdje su ti koji trebaju predvoditi desnicu? Dakle, ajmo vidjeti ko je taj. Ajmo iznjediti najsposobnije, najbolje. Ajmo odrediti pravac. Ajmo odrediti strategiju da odgovorimo na memorandum 2
koji je već izdan, a mi nemamo ni jedan dokument kako ćemo se braniti. Ajmo odgovoriti na bošnjački Boeing koji je izdan već, kako treba uništiti do kraja Hrvate u Bosni i Hercegovini. A mi se nešto dogovaramo, po birtijama bistrimo politiku i mislimo da će neko riješiti naš problem. Neće, gospodo! Oni koji su tada u presudnim trenucima imali odlučnost braniti dostojanstvo hrvatskog naroda moraju opet skupiti glave. Ako ih ne skupimo, budite uvjereni, ostaćemo bez tih glava. Budite uvjereni, jer druga strana složila je koncepciju razbijanja hrvatske političke desnice do kraja. Do kraja će rastočiti HDZ dok god budu mogli. HSP će jedan rastakati, u drugi Ružin, ubacivati te mlade ljude, a onda u datom trenutku izvaditi joj slike iz Kanade sa ustaškim kapama i reći, evo, to je nova ustaška organizacija. Dakle, od HSS-a pravit će opet kriminalnu organizaciju, jer čekaju samo da povade one dokumente nerezidentnih računa direktora HSS-a za vrijeme vlasti i otvaraju proces po proces. A od predsjednika HDZ-a novog žele napraviti veću sramotu nego od Sanadera. Jer od Sobola žele napraviti veći problem nego od Fimi medije. To je koncepcija one druge strane. A ono što je najopasnije, sa čime Zavjet želi upoznati, dakle, svoje članstvo i hrvatsku javnost. Ukoliko im ne bude išla ta opcija da unesu nemir i da razbiju hrvatsko nacionalno biće, pripremili su likvidaciju predsjednika SDP-a da bi zato optužili antiterorističku jedinicu Lučko koju žele izjednačiti sa crvenim beretkama, a Vinka Žuljevića Klicu žele optužiti da bude novi Legija i da kažu, evo, procesi u Hrvatskoj i Srbiji su isti. Milošević i Tuđman su osuđeni jednako. Domovinski rat je u zločinu izjednačen sa njihovim zločinom. I vi imate, dakle, svoju propast nacionalnu kao što imamo i mi. To je koncepcija vojno-obavještajne službe KOS-a koju provode iz centara moći, iz tajnih zločinačkih organizacija ovdje unutar Hrvatske države, jer se financiraju iz državnog proračuna. Za to vrijeme mi smo na ulici i bavimo se, znači, uličnom politikom. Skupimo glave, odredimo pravac djelovanja, formirajmo domovinski stožer od najsposobniji, najodgovorniji ljudi koji znaju strateški promišljati. Pored domovinskog stožera, gdje koncentriramo pamet, napravimo domovinski fond u koji ćemo vidjeti šta je još ostalo od toga što je propalo. Zemlja, voda, energija, pa to je bogatstvo ovog naroda s kojim nema pravo niko se poigravati. Ma kakav Agrokor i kakvi lobiji koji, znači, uvozom uništiše hrvatskog poljoprivrednika i čovjeka. Ne smiju doći u posjed vlasništva, a te koncesije moraju biti u funkciji Hrvatskog domovinskog fonda. I sa njim će upravljati oni koji su se za domovinu borili. A šta imamo sad? Đeletovce vratili od Arkana, predali MOL-u, branitelji ginuli za to, niti koriste išta od toga. Oni koji su izvršili agresiju na Hrvatsku, oni raspolažu sa hrvatskim bogatstvom, a mi se vrtimo oko sitnih, znači, poslova. Gospodo, probudimo se. Ono što sam neki dan rekao, ni 90. nas Tuđman nije uspio tako ujediniti kao Milošević, jer je stavio kamu pod vrat. Izgleda, ako nas ovaj Tomislav Karamarko ne ujedini, onda ima Tomislav Nikolić koji danas kaže da nemaju Hrvati šta raditi u Vukovaru, da je to srpski grad. A mi mu ovdje poručujemo, u ponedjeljak smo svi dole. Vukovar je bio i ostaće hrvatska žrtva. I neka se ne igra s tom vatrom, jer smo jednom pokazali da smo dostojanstveno pobjedili, muški se borili, da smo u tom ratu časno iznijeli teret i obranili ponos vlastitog naroda. Ponos su nam zgazili naši, ali vratit ćemo ga, jer mi unutar sebe znamo ko što vrijedi i ko što može. A vama, dragi prijatelji Hrvati iz Bosne i Hercegovine, koji ste ovdje i kao Zavjetovci i kao dragi iskreni domoljubi, poručujem, iznjedrit ćemo mi strategiju zaštite hrvatskih nacionalnih interesa, da se u gospodarskom smislu pomogne da tamo gdje žive Hrvati otvaraju se firme iz Hrvatske,
a ne da se povlače stotine miliona kuna iz proračuna poticaja, a otvaraju se firme po Srbiji, zapuštena Banija i Slavonija, a Žepče, Posavina opustošili od svega. Pa čija je to zemlja, gospodo? Nema puške jer oni bi nama to i htjeli. Mi zato formiramo političku stranku da na demokratski način skupljenim glavama dođemo do sljedećeg. Za 24 godine Ante Gotovine, 24 mjesta u Saboru gardijskim brigadama, za 18 godina Mladena Markača, 18 mjesta u Saboru pripadnicima specijalnih postrojbi, sa 42 mjesta... Sa 42 mjesta nacionalnih stranaka, lidera, opcija koje bismo imali u Saboru i sa onim prijateljima kojima je do Hrvatske stalo. Pa mi imamo većinu i riješimo na demokratski način ono što trebamo riješiti. Donesemo zakone o znači povratu i nacionalizaciji banaka u hrvatsko vlasništvo. To je to. Kad to može jedan Orban, onda ćemo stvoriti ime hrvatskog Orbana, pa će dokazati da banke nisu ovdje samo da lešinare, nego da pokreću hrvatsko gospodarstvo. A naš poslovan čovjek ima velike kamate, nemoguće uvjete, banke stoje sa strane i puštaju ga da se potopi, a on se bori sa njemačkim gospodarstvenikom, talijanskim, koji imaju sasvim druge uvjete. Pa kako se vojnički boriti ako on ima pancirku, ima šljem, a ti si gol? Dakle, u gospodarskom smislu, ove ljude koji su danas branitelji Hrvatske, koji pune proračun, vratit ćemo im dostojanstvo, jer mi kao ratnici znamo što je stvarati nešto. I ono što vas molim, samo da nam ne podmetnu jer su spremni na to. Pokušat će iz hrvatskih nacionalnih opcija pripojiti fašističke organizacije, ove koje stvaraju po svijetu, da mogu pobiti opet dio naroda. Nemojte nasjedati na to, a pogotovo to vući prema Domovinskom ratu i prema generalima. Jer mi smo u Domovinskom ratu, zajedničkom borbom djece i ustaša i partizana, došli do svog zajedništva koje smo čekali toliko godina. Pa zar da ga sad propustimo? Zar da nasjednemo opet na te podvale? Da nam ubace kosti da se glođemo između sebe ili da nađemo svoje zajedništvo radi budućnosti ove djece zbog koji to sve i činimo. Pa zar da oni putuju po tuđim zemljama, traže kruh za sebe od ovako Bogom dane lijepe zemlje, od Slavonije koja je hranila cijelu Jugoslaviju bivšu, od Dalmacije, Like, Banije i svih krajeva po Zagorju, spojem zelene i plave Hrvatske, ali ne u priči, nego u djelu, da točno znamo koliko krompira ovom narodu treba, koliko luka, a ne svi agronomi u ministarstvu, niko nije posadio jednu glavicu luka da zna kako ona niče. Ma ljudi, treba napraviti lustraciju znanstvenu, jer bave se krivim poslovima. A garantiram vam da sa 50% administrativnog aparata bolje će funkcionirati država nego što sad rade. Pa oni se igraju sa hrvatskim čovjekom. Pa oni traže potvrdu na potvrdu. Pa oni traže domovnicu, a ti imaš osobnu kartu. Pa oni izluđuju narod. Pa oni se ismijavaju s nama. Pa, ali kako da riješe to gospoda u politici kad se oni između sebe izbiše? Pa treba jasno reći da hrvatski narod mora imati operativnu, znači administraciju koja će biti servis, a ne teret. Pa ne možete vi istrpiti više, dakle, te namete koje oni rade. I sve može propast. Samo administraciju niko ne dira, jer kao njih se boje. Ma nismo se bojali već izazova. Platit ćemo pošteno one koji rade na pošten način, ali oni koji su višak, daćemo im priliku neka otvaraju svoju firmu, pa će vidjeti kako je to raditi. A ne da žive od tuđeg kruha. Ja vas molim kao prijatelje, ne zamjerite što unosim emocije ovo, jer vjerujte da smo dugo promišljali da li uopće napraviti ovaj iskorak.
i dragi naši prijatelji iz Zavjeta koji su i članovi HDZ-a i drugih stranaka rekli su pa možda nije trenutak, možda ne trebamo sad. A ja pristupam opet vojnički sa iskrenim dragim prijateljima koji promišljaju strateški. Ako ne možemo probiti sa glavnim snagama na jednom pravcu iz okruženja, ajmo pokušati na pomoćnom pravcu probijati, ali da se spojimo opet na onom cilju do kojeg trebamo doći. A to je do bolje, sretnije i zadovoljnije Hrvatske. Ako pustimo da svi budemo u okruženju i niko ne bude djelovao, onda je to naš propust. U pripremi svoje vojne karijere najviše u sjećanju mi je ostalo kada sam proučavao bitku u Stalingradu. Pred padom Stalingrada Nikita Hruščov, mislim da je ministar obrane, dolazi do zapovjednika Stalingrada i pita ga kako stojimo. A on ga izvještava da je Stalingrad pred padom. Kaže, nisam te dobro čuo. Kaže, Stalingrad je pred padom. Kaže, jel ti znaš kako se zove vrhovni zapovjednik naš? Pa kaže, znam, Stalin. Pa ako padne Stalingrad, kaže, pada i vrhovni zapovjednik. Ostavi mu pištolj na stolu i kaže, riješi problem. Izlazeći iz te prostorije, Hruščov u drugu sobu, gdje su ga čekali generali i zapovjednici, čuje pucanj. Zapovjednik je pucao sebi u glavu, jer nije našao rješenje. A Hruščov se obraća generalima i časnicima u dvorani i pita, ima li ko rješenje. Generali šute, ali u šestom redu tamo pojavio se jedan časnik i kaže, moramo djelovati, ne smijemo biti pasivni. A ja molim sada, ne smijemo biti pasivni, jer ne radi se o Staljinu ni o Staljingradu. Radi se o hrvatskom ponosu, hrvatskoj državi, budućnosti naše djece. Jer za naše nedjelovanje bit ćemo sami krivi. Neće nam povijest oprostiti ako propustimo sve ove šanse. Nastavimo obračune u HDZ-u, u pravaškim strankama se iskrivimo do kraja. Istrošili smo više vojsku, umorili se, a ni jedan cilj nismo osvojili. Mi se stalno borimo nešto, stalno iznuravamo, stalno gubimo i oni nam nabijaju kompleks da nismo sposobni pobijediti. Zavjet za Hrvatsku pobjedit će sa vama, ne bez vas, ali Zavjet za Hrvatsku spojit će se sa svima onima koji žele pobjediti. Jer mi nećemo prihvatiti ni poraz, ni poniženje, ni više rastakanje ovih hrvatskih nacionalnih interesa. Hvala vam lijepo.